U toku je gradnja novog dječjeg igrališta u Donjoj Gorici, u ulici Zlate Rejčević, koje će se, poručuju iz Zelenila, nalaziti u okviru sportskog poligona. Na tartan podlozi na 140 kvadrata izgradit ćemo dječje igralište. Ono će posjedovati prateći parkovski i dječji mobilijar i osim naravno tih sadržaja bit će i dodatnog ozelenjavanja, tako da će dječje igralište na toj lokaciji dobiti novi biljni fond uz prateći hidrosistem kako bi biljni fond imao dovoljne količine vode tokom cijele godine. Uređuju se i mikrolokacije u glavnom gradu, ističe Jevrić. U saradnji sa ostalim privrednim društvima glavnog grada, to su lokacije Konik, tamo gradimo novu zelenu površinu i to prvu fazu, a osim toga uređuju se i pješačke staze kroz Stološku šumu. Uprkos trudu i radu ekipa Zelenila, vandalizam predstavlja svakodnevan problem, upozorava Jevrić. Poručuje da teže oblike uništavanja mobilijara na javnim površinama prijavljuju upravi za inspekcijske poslove.